Za vrijeme ljetnih vrućina u prirodi se skrivaju brojne opasnosti. Priču o otrovnim životinjama u Istri nemoguće je započeti bez crnih udovica. Riječ je o najotrovnijem pauku u Europi koji se često može pronaći na našem području. Naša TV ekipa Crne udovice je snimila na Istarskom Ipsilonu, a više o njima zna dr. Nediljko Landeka iz Zavoda za javno zdravstvo Istarske županije. Priču donosimo u rubrici Intervju tjedna. Ugod je smrtonosan, međutim u Istri ne pamtimo i neke takve baš slučajeve. Pa ne možemo baš reći da je ubod smrtonosan jer imamo jako malo smrtnih slučajeva. Ubod je jako bolan i ubodeni trpi jake bolove nekoliko dana ukoliko ne primi serum, međutim danas imamo serum koji to uspješno rješava. Ubodi su jako rijetki. Crna udovica nije napadački raspoložena, znači neće napasti nekoga da bi ga ubola. Već se ubodi događaju slučajno. To znači da najčešće tijekom boravka u njenom staništu, ukoliko radimo neke poslove golim rukama ili smo bosi, može doći do slučajnog nagnječenja crne udovice čime ćemo isprovocirati ubod. Koji su simptomi kada nas ubode crna udovica? Da, budući da je njen toksin neurotoksin, znači da djeluje na živčane završecima, na sinapsama, dolazi do bola cijelog tijela, bola u mišićima i ubodeni trpi jaku bol. Profesor Maretić je to opisao kao da mu je jedan pacijent rekao kao da mu neko kida meso klještima, to su tako jaki bolovi. Međutim, već nakon primitka seruma, bolovi ubrzo prestaju i stvar se polako normalizira.